vrlo brzo ćemo, dragi naši prijatelji, koje naravno i ovoga puta srdačno pozdravljamo, da sve namjestimo, ostavite ovaj mikrofon sporta nedjeljom sportske televizije vrlo brzo i bacite se u stvari na vrhunske delicije. Sport nedjeljom često zna otići izvan svoje, kažemo tako, niše, otići posjetiti naše sportske prijatelje diljem Hrvatske ovoga puta. Iz Zadra donosimo jednu pravu zadarsku priču i na neki način ono što je posebno važno predstaviti osim sporta i sve ono što imate prilike vidjeti na tanjuru. Škampi na zadarski. Dakle, apsolutni hit jelo sa purom, kažu u Dalmaciji, odnosno palentom. A evo vidjet ćemo na kako to izgleda kad stavimo pod ovo malo sinjsko nepce. Rižoto s kozicama, grdobina zamotana u špek, odnosno pancetu. Govorimo sada onako kako se govori u Zadru, sa blitvom domaćom, krumpirom, ekstra. Uglavnom, pozdravljamo vas iz centra grada Zadra. U staroj jezgri smo na adresi Blaže Jurjeva 1. A to vam je tu sve negdje, 4 kantuna, Kalelarga, Foša. Dakle, sve su to oni potezi koje čovjeka dođe u Zadar odradi hodajući. I dođete, ako ne znate, uzmete mobitel na internet i kliknete najbolja jela u gradu Zadru, u strogom centru. I onda vam izbaci prvo dva ribara. Naravno, dva ribara, a kad su to dva najbolja ribara, najkvalitetnija, i sport nedjeljom je došao tu. Ono što je vrlo važno, dva ribara su moderan, ali opet udoban restoran u samoj gradskoj jezgri i sjajan izbor za sve vrste proslava i druženja. Mediteranska jela s bogatim izborom ribe. Imate čak i pice svih vrsta, ali isto tako ono što smo rekli u početku, domaća i klasična jela koja će sigurni smo zadovoljiti i najzahtjevnije goste. Uz posebnu ponudu raznovrsnog izbora vina, a mi preferiramo vinčeko, jel? I ostalih pića naravno, iz restorana Dva ribara otići ćete sigurni smo, sretni i zadovoljni. Zadar, kažu, grad s najljepšim djevojkama, najboljim sportašima, najboljim pjevačima. Neka se Splićani ne uvrijede, ali tako oni kažu za sebe. A mi onako koji smo negdje između Splita, Zadra, ovi Sinja ili Zagreba gore, došli smo se na licu mjesta uvjeriti što je istina. Za sada smo sigurni. Sport, vrhunski, ono, žive ga. Jako dobro pjevaju. Mladen Grdović, jeli? A sad ćemo vidjeti koliko je ovo kvalitetno jelo. Sigurni smo da će apsolutna priča biti zadovoljena s naše strane. Ako vas put nanese iz cijele Hrvatske, dođite, nećete, sigurni smo biti razočarani. A ono što je najvažnije, sad ćemo mi prestati, jer vrijeme je za škampe na zadarski način sa purom, kozice, rižica i činčin, pa da skratimo priču. Vidimo se, dva ribara, apsolutno pravi izbor. Živio!